podsjetimo još jednom na članice koalicije. Njena okosnica Stranka pravde i povjerenja, Stranka penzionera umirovljenika, Socijaldemokratska unija, Demokratska narodna zajednica, Liberalno-demokratska stranka i Savez udruženih nezavisnih demokrata. Pozdravimo čelnike koalicija Zajedno za promjene, predsjednika Stranke pravde i povjerenja i predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Živka Budimira. Pozdravimo predsjednika Stranke penzionera umirovljenika, gospodina Mehmeda Nurkanovića. Pozdravimo predsjednika Liberalno-demokratske stranke, gospodina Amira Husarića. Pozdravimo i damu u zastupničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, gospođu dopredsjednicu DNZ-a, doktoricu Hafezu Sabljaković. Također pozdravimo i dopredsjednika Socijaldemokratske unije, gospodina Martina Tajsa. Pozdravimo i predsjednika Saveza udruženja nezavisnih demokrata, gospodina Hamdiju Nuhanovića. Poštovani predsjedniče Federacije Bosne i Hercegovine i Stranke pravde i povjerenja, poštovani predsjednici političkih partija okupljenih u koaliciji Zajedno za promjene, poštovani učesnici ovog skupa, dragi moji Bosanci i Hercegovci. Pozdravljam vas u ime Stranke penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine. Sve što više i transparentnije upoznajemo naše građane u Bosni i Hercegovini o ciljevima, programskim ciljevima i zadacima koalicije Zajedno za promjene, sve više dobijamo simpatija, sve više nam prilaze građani i sve više hoće da se učlanjuju u naše političke partije. Uvjeravaju se da će ova koalicija dati izuzetno značajan doprinos u narednim aktivnostima za očuvanje suvereniteta, integriteta i cjelovitosti Bosne i Hercegovine. Uvjeravaju se da ćemo mi u zakonodajnoj vlasti sigurno pokrenuti procese da izvršimo reforme kako Ustava, tako i da obezbijedimo reformske zadatke za ulazak u euroatlantske integracije. Sve su više uvjereni da ćemo mi doprinijeti da se prekinu tendencije daljeg siromašenja građana, da se promijene odnosi u političkom
i ekonomskom ambijentu i da građani bolje sutra žive. Da će se obezbijediti što brže otvaranje više radnih mjesta, zapošljavanje posebno onih koji su ostali nezakonitim aktivnostima zakonodavne vlasti bez radnih mjesta i naravno posebno mladi. Jer znate koliko ih je i na prošlom skupu koji je bio isto tako veličanstven ovdje, mi smo o tome govorili. Posebno hoću da kažem u ime mojih dragih penzionera, uvjeravaju se da će ova koalicija Zajedno za promjene učiniti napor da se poboljša stanje penzionera koji su dovedeni u izuzetno teško stanje. Penzioneri se nalaze stvarno u izuzetno teškom stanju. Vi ste mogli prije dva dana čuti statistiku u svijetu da svaki 6 sekundi suicid odnosi po jedno lice sa lica zemlje. A onda ste do tog takvog teškog saopćenja o pojavama suicida, o pojavama tako učestale smrtnosti, vidjeli da i kod penzionera Bosne i Hercegovine su te pojave prisutne. To je žalosno, mi to moramo presjeći. Zato pozivam penzionere diljem Bosne i Hercegovine da nam se pridruže i da učinimo napor kako za bolje sutra svih građana Bosne i Hercegovine, kako za bolje sutra svih radnika, svih mladih, tako i penzionera. Hvala vam lijepo. Još jednom vas pozivam da date podršku i da zapozovete ovaj narod Bosne i Hercegovine da izaberemo ovog čovjeka za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koji je iskreni borac za Bosnu i Hercegovine. Da damo podršku našim kandidatima na kandidatskim listama, a budite sigurni da imamo izuzetno sposobnih ljudi koji će učiniti sve da se promijeni u pozitivnom smislu stanje u Bosni i Hercegovini. Vi ćete neke od njih večeras čuti za ovo područje, a pozivam vas da tako kako ste ovdje došli i na druge skupove dođete, da kažemo istinu šta mi hoćemo u Bosni i Hercegovini. Hvala vam veliko. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo zaista ponovo govoriti ovdje u ovom prelijepom domu i moram priznati da vozeći se ovih 300 km od Srebrnika do Mostara pratilo nas je uglavnom promjenjivo vrijeme, ali sunčano uglavnom, ali dolaskom približavajući se Mostaru počelo su padati kiše i onda sam se morao sjetiti stihova jednog poznatog mostarskog pjesnika, a padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. I onda sam skontao da zaista SDA i HDZ su u proteklom periodu i napravili od Mostara i od Bosne i Hercegovine upravo takvu situaciju. Međutim, od večeras je jasno da je u Mostaru i u Bosni i Hercegovini pušu novi vjetrovi. Da je ponovo sunce izlazi, da koalicija Zajedno za promjene nudi svjetlost, nudi sunce i nudi bolje vrijeme Bosni i Hercegovini i samo zajedno možemo sve. Zajedno sa narodom možemo pobijediti nepravdu i zajedno možemo izgraditi bolju Bosnu i Hercegovinu. Dolazim iz srednjovjekovnog grada Srebrnika u kome je 1333. stolovao bosanski ban Stjepan II. Kotromanić, čiji potomak je Stjepan Kosača, također bosanski ban po kome je ovaj prelijepi dom dobio ime i time je moje zadovoljstvo večeras ovdje govoriti veće. Naravno, zadovoljstvo mi je govoriti i o ekonomskom i političkom programu koalicije Zajedno za promjene, prije svega ekonomskog, obzirom da su
vrhunski ekonomski stručnjaci uradili ovaj program, među njima gospodin Zoran Miljuš, gospodin Zlatko Hurtić, gospođa Svetlana Cenić i još neka zvučna imena, ali ono što želim da sa prve konvencije predizborne koalicije Zajedno za promjene svima uđe u uši, to je 80.000 novih radnih mjesta u Bosni i Hercegovini u novom četvrogodišnjem mandatu i 20% povećanje penzija i mirovina za naše penzionere. Te dvije stvari uz naziv programa Bosne i Hercegovine poduzetničko društvo moraju od večeras biti izgovorene na svakom predizbornom skupu koalicije Zajedno za promjene. Kad je u pitanju politički program, naravno, najveći prostor i treba da uzme predsjednik koalicije i predsjednik federacije, ali ja ću pokušati samo jednu stvar da kažem. Kad je u pitanju prvi cilj ove koalicije, a to je očuvanje Bosne i Hercegovine, moram reći da nam je svima jasno da je ovih dana Bosna i Hercegovina napadnuta skoro kao 92. I od unutarnjih i od spoljnih neprijatelja, kako su to naši u prethodnom sistemu imali običaj reći. Najveći, vjerovatno i najopasniji napadač Bosne i Hercegovine je gospodin Dodik, koji evo i ovi svi zadnjih dana i prije početka kampanje mogu misliti šta će biti dalje, uporno govori kako će Republika Srpska biti odcijepljena i pripojena Srbiji i kako će imena ulice i trgovi u RS-u dobijati ime ratnih zločinaca. Ako to gospodin Lagundžija i gospodin Zizbegović Dodiku zbog takih talova ne smiju reći, e ljudi u koaliciji Zajedno za promjene smiju reći. Dosta bilo rada Dodiku. Dosta je završi. Po čemu je još specifična ova koalicija? Jeste što je general Budimir uspio okupiti tri različite vojske u Bosni i Hercegovini u jednu armiju, u armiju koja se zove Zajedno za promjene i koja ima za cilj samo bolju, prosperitetniju, evropsku Bosnu i Hercegovinu. Zajedno do pobjede! Dobroveče Mostar, Hercegovinu i Bosnu i Hercegovinu. Pozdrav iz Sarajeva, pozdrav SDU-a, pozdrav iz koalicije, sve jedno za tebe. Moj kolega Andrej pričao malo o istoriji, a moj cilj i ambicija da ovdje što sad na vlasti pošaljemo istoriju. I mislim da se tu radi. Da tu radi, moramo tu raditi, kako kaže naziv koalicije, Zajedno. Ja sam već ovdje u Mostaru dobio satisfakciju kad sam ulazio ovdje. Dva policijska službenika su rekli što mi volimo da ste vi naš ministar. Hvala im na povjerenju jer znaju i ja i oni znaju da što ovo govori. A ja im obećavam, ako budu glasali svi oni koji žele normalnu zemlju, koji žele sve najbolje za normalne ljude, onda će imati ministra iz koalicije Zajedno za promjene koji će raditi, ne samo u njihovo ime, već će raditi i za njihov interes. I za interes nas svih ovdje u Bosni i Hercegovini. Ono što je bitno za ovu koaliciju, sve ovo što da ispunimo što nam kažu prethodnici, a ja znam šta će reći ovi za mene. Ne po prirodi postave, znam, već ovo je četvrta, peta, ali tako u tribina. Sve da bilo ispunimo. Moramo se riješiti rak rane ove države. To je kriminal i korupcija. Sve dok je kriminal i korupcija na djelu, na sceni, i to institucionalni kriminal. Kad kažem institucionalni, zašto to govorim? To ne može napraviti portir, ne može neko napraviti izvijene, svako ne nabroja njihova mjesta da bi nekom nešto uvrijedio. Jer samo oni koji su blizu izvora para i budžeta. A po tome smo prvi u regionu, u institucionalnom kriminalu. Kad se dvije oslobodimo, kad se riješimo lopova, oduzmemo im imovinu, onda će ova zemlja krenuti naprijed, onda ćemo imati slobodni mjesta, onda ćemo imati radni mjesta i ovo će biti zemlja ugodnog življenja, kako mi svi zovemo. I zato vam kažem, ovo je Bosna. Ovo je koalicija koja se mora riješiti lopova.
sve ostale priče za malu djecu. Tek kad se njih riješimo, a ja im obećavam, ja sam prvi put kad sam govorio, rekli da ja prijetim, ja ne prijetim, ja obećavam. Mi smo se njih riješiti. Mi smo sposobni, mi imamo ljude koji nisu nikakvim financijskim firma. Mi imamo ljude koji nisu ničim doprinijeli da ova zemlja dođe u ovakvo stajanje kako jeste. Njihov nepotizam, njihov kriminal, njihov lopovluk, beznađe, poniženje nas koji ljudi, nas je dovelo da smo sudružili u koaliciju. Jedini na to ne mogu zahvaliti što sam upoznao mnoge nove ljude iz raznih predjela, raznih krajeva Bosne i Hercegovine koji misle isto koji mi. Afirmacija osnovnih principa, borba protiv siromaštva, socijalna pravda protiv i borba protiv kriminala, korupcije uz normalno ono što je imidž Bosne i Hercegovine, multietičnost. Naše različitosti su bogatstvo ove zemlje i mi forsiramo i afirmiramo tu različitost. Možemo biti različiti, a mi smo jedna. Što je kriminal i korupcija? Pa reći vam samo na jednom primjeru. Neka istraživanja su rekla da 47 maraka svake sekunde korupcija pojede u državu. Pa sam uzeo malo matematiku, ako nisam dobro srećno, oprostićete mi ovaj, ja mislim da čak ide više. Ako je 47 maraka na sekundi, onda je to 1820 za minutu, pa 162.000 za 60 minuta, za sad, pa 4 milijuna za jedan dan korupcija pojede, pa pojede 121 milijun za 30 dana, pa milijardu i pol za godinu, pa 6 milijardi, ne puni 6 milijardi za 4 godine. Zato smo su jedini, nećemo ove pare da oni nosi. Hoćemo pare da uložimo u razvoj Bosne i Hercegovine i bolji život ljudi. Ako je to greška, onda pristajemo na tu grešu i grešimo do vijeka. Kažu mnogi, ovi koji su na vlasti, i on će pričati o Jugoslaviji, bilo u drugim stranama čijem Bosne i Hercegovine. I on će reći da se borimo protiv kriminala i korupcije. Kad je slušao, pismo da je narod krao. Ali ono, što je bitno, narod je davno rekao, mogu koliko hoće, a neće, dok je hoće. A to dok je ne mogu, to je taj 12. odnosno 13. oktobar ove godine. A vi ste. I pokušavamo da završim. Iako kažu 3 minuta, ne nikad 3 minuta, nije bilo dovoljno ni za šta. Molim vas. Želim još nešto da vam kažem. Ovo je koalicija koja može iznijeti i pregledati sve probleme. Ekonomski program, ja kada često ne govorim o njemu, imate na svim našim web strancama, imam ekonomski program prvu godinu kako zaustaviti pad u Bosni i Hercegovini, a onda kako iskoračiti naprijed. To se ne može ni jednoj tribini objasniti, to ne može ništa, mi imamo na svim web strancama i to ćete vidjeti. S druge strane, kada vam budu pričali oni koji su na vlasti da se bore protiv kriminala korupcije, ko bude na njihovoj tribini, ja bih pitao sljedeće. Zašto ste svim agencijama za zaštitu zakonitosti smanjili budžet? Pa koga vi lažite? Svega onima koji se bore protiv kriminala korupcije, oni su smanjili budžet. A pričaju da to treba rješavati. I ko biva, oni su ti borci. Nikad oni neće to riješiti. Oni su tvorci, oni su sve ono što je loše u državi, oni su izumili. To su ljudi koji su sada na vlasti. Možda ima neko sporadičan onaj koji nije uzeo, ali ja mislim da bi mogli zbrojati na prste jedne ruke. Zato nudimo ljude, zato nudimo koncept. Nudimo ljude, nudimo koncept. Koji će riješiti pitanje i kriminala i korupcije, da bi došli do ovog pitanja koji govori gospodin Budimir, pitanje ekonomije i razvoja ove zemlje. I zato, 13. odnosno 12. odnosno 10. gdje god budete, u oktobru mjesec, vi ste visoki predstavnik. Ne treba nam ni Njemačka, ni Amerika, ni Engleska, niko. Vi ste visoki predstavnik onog dana kad izađete na izbore. Kad vi zaokružite ono, mogu pričati do jutra. Onda ćemo doći mi sljedeći dan i lijepo ćemo im dati otpusno pismo. A to ćemo otpusno pismo njima dati ovako. Jer smo ga zaradili zbog vaših glasova. I zato, poklonite povjerenje u policiji, poklonite povjerenje gospodinu Budimiru koji je vidio sve frustracije vladajućeg režima. Osjetio. Mi nećemo donositi zakone koji će biti u funkciji obračuna sa političkim neistomišljenicima.
Gospodin Budimir je to osjetio. I mnogi ljudi su to osjetili. Ovdje se zakon donosi da se kriminalci zaštitili, a oni koji govore istinu, koji što ne želi da živi i radi, oni osjećaju što znači boriti se protiv nepravde. I to neće više tako moći, neće moći tako raditi. Zato kažem za okružite ovu koaliciju, glasajte za gospodina Budimira, mi se borimo za jednog predsjednika. Ja hoću, kad je već ovako u stanju, gdje imam izvijeli bošnjačkog i srpskog i hrvatskog naroda koji se boriti za interese svih u nas, bez obzira kome je pripada. A Budimir, gospodin Budimir je sigurno jedan od takvih ljudi što me treba dati povjerenje. Nemojte opet da nas dijele, opet da nas dijele, tu su majstori, morali se priznati, ali vi ste ti koji će im taj mestoru ukinuti. Prema tome, molim vas, glasajte za ovu koaliciju, a mi ćemo im pokazati kako se može biti u vlasti pošten, kako se može raditi za druge, kako se može da se ne krade i kako se može lijepo živjeti u sopstvenog grada. Hvala još jedan put i zato pozdravljam i Mostar i Hercegovinu i Bosnu i Hercegovinu. I čekam onaj dan kad ćemo se povući i reći prije svega hvala Bogu, ovi su otišli. Ove stranke ljude bit će nezaobilazni čimbenik u bosansko-hercegovačkoj politici i sastavljeni na budući vlade. Moramo ostati vjerni svojim načelima i političkim viđenjima. Nudi nam se svašta da napustimo politiku pravde, koja traži više od zakona i onoga što nekome pripada. Nudit će nam se i poklone i mit, da ruše naše međusobno povjerenje i povjerenje u 6 stranaka u koaliciji. Nudit će nam i darove da ne dođe do promjena. Naša koalicija je za promjene, ne zaboravimo to. Ne smijemo iznevjeriti naših 100.000 birača koji će nam dati glas očekivani za promjene. Njima je dosta istih laži i prevara da će biti bolje i da će se nešto promijeniti. A godinama se te promjene i bolji život ne događa. Koalicija Zajedno za promjene nastala je kao ljudski i razuman odgovor na teško političko stanje u zemlji i velike podjele među strankama, ali međusobno trvljenje i podjele koje prijete opstanku Bosne i Hercegovine. Nemojmo to iz vida izgubiti, nemojmo zaboraviti naše zadaće i obveze. Male mirovine nisu nužnost, nego posljedica nerada vlasti i pljačke državnih imovina i radnih mjesta. Male mirovine nisu naša sudbina, nego izbor. I na predstojećim izborima svi mogu birati jesu li za povećanje mirovina ili izborom ove koalicije Zajedno za promjene ili za njihovo smanjenje izborom HDZ-a, SDA, SNSD-a i SDP-a. Birajte nas i mirovine će vam biti veće. To vam svi garantujemo na čelu sa našim Živkom Budimirom. Nedostatak radnih mjesta naša nije sudbina, nego rezultat rada naše vlasti do sadašnje. Mladi i nezaposleni će glasati za nas i mi ćemo otvoriti novi 80.000 radnih mjesta. Studenti i mladi moraju plaćati svoju školarinu i studij, jer državni aparat potrošački potroši sve novce na sebe. Njima nije cilj da imaju obrazovane glasače, nego da su što manje pismeni, što manje obrazovani, kako bi s njima vladali kao nekad stadom ili stokom sitnom zubu. Njima nije stalo do toga da ti mladi sutra trebaju formirati svoju obitelj, ženiti se i imati djecu. Kako će imati svoju obitelj kada još žive u očinom domu, nemaju posao i nemaju za što kupiti stan ili praviti kuću. Toliko je obespravljeni radnika, ljudi koji su u zrelim godinama, da ne mogu ovako naći posao na tržištu rada jer se ukrali kod zeć, istirali ih iz hala i proizvodnih kapaciteta na ulicu. Strojeve su im prodali ili sasjekli, a radnici su postali socijalni slučaj. Pa mi to posebice u Mostaru znamo, jer je Dragan Čović opljačkao Sokol i uništio 7.000 radnih mjesta u Mostaru. Branitelji i stradalnike ucjenjuju njihovim zakonskim pravima na mirovinu i skrb. Ucjenjuju i one koji rade u privatnim poduzećima. Preko njihovih vlasnika da neće dobiti javni posao ako ne budu lojalni ili dali sredstva za stranku.
javni sektor, institucije, kao što su bolnice, škole, koriste isključivo kao mrkvu za zapošljavanje. A svi znamo da pored mrkve postoji i batina. To su ucjene koje se napominjuje za ljudsko dostojanstvo i demokraciju. Dobar dio toga će se promijeniti na kuzetu. Neće se više moći radnicima krasti plaće, umirovljenicima mirovine, studentima stipendije, a i političarima oblasti i odgovornosti. O tome kako se krše zakonske odluke i koliko je sudskih presuda koje se poštuju najbolje zna predsjednik federacije. A o tome su govorili u Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine. Imamo bi još puno toga za reći, ali o tome vjerojatno ćemo kroz kampanju, a i sam predsjednik više reći. Samo želim vam s ovoga mjesta poručiti sa dvije riječi. Jedna je riječ zajedno, druga je pobjeda. Zajedno do pobjede!